Poštovani gledatelji, još jednom dobro večer, dobrodošli u novo izdanje emisije U fokusu. Vjernici i katolici danas proslavljaju Božić, dan rođenja Sina Božijeg Isusa Hrista. Kako ga dočekuju katolici u našoj zemlji, Tuzlanskom kantonu, ali i Tuzli, govorimo u večernjoj emisiji U fokusu sa fra Franjom Ninićem, župnim vikarom Franjevačkog samostana u Tuzli. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala vam na pozivu i oprostite malo zbog glasa koji nije nešto uredan, valjda ćemo izdržati. Tako, na vrijeme prilagodit ćemo se. Tako. Gospodine Niniću, prije svega čestit Božić vama i našim gledateljima koji nas prate ovom prilikom. I evo, pitanje je kako ovaj veliki blagdan dočekuju vjernici u našoj lijepoj domovini? Pa, ove godine Božić nam je malo došao ranije. Naš katolički kalendar je nekako predvidio samo 3 tjedna adventa ili ovog pripravnog vremena za Božić, pa je nekako došao relativno brzo. To ja barem sam imao takav negdje dojam. A drugi je da mi Božić u ovoj našoj zemlji, evo, Bogu hvala, dočekujemo u miru, dočekujemo u relativno stabilnoj situaciji, možda ne toliko političkoj. Međutim, mi Božić dočekujemo sa jednim gorkim iskustvom ratova koji se vode oko nas, blizu, možda ne geografski blizu, koliko ovako negdje u duši, rat traje u Ukrajini i što osobito nama kršćanima i židovima i muslimanima teško pada da se rat vodi u zemlji rođenja Isusova, u svetoj zemlji, dakle, i u Gazi, i negdje u sjeni evo, toga nekoga ljudskoga zla, malo je teže iskusiti onu svu toplinu i radost koju zapravo Božić daje. O tome ćemo svakako nešto malo kasnije. Evo, kršćani cijelog svijeta danas slave Božić, blagdan susreta ljudskog i božanskog, zemaljskog i nebeskog. Blagdan koji u svojoj srži nosi jednu ključnu poruku, a to je čovjeku, svijetu i Bogu potreban je mir. I to mir u svom dvostrukom značenju. Ovakvu čestitku započeo fra Željko Nikolić. Zaista nam je ovo teško vrijeme potreban mir. Pa evo, Božić upravo nosi takvu poruku. Tako je, da, fra Željko je to lijepo zaista formulirao, govoreći dakle, da nam je potreban mir u tom dvostrukom značenju. To znači mir svakom čovjeku, svakom ljudskom srcu je potreban u ovom našem nekom nemirnom vremenu. Ne mislim samo na nemirnom u smislu ratova i sukoba, nego i zbog neke brze kulture života koju mi danas proživljavamo, zbog stalne potrebe za nekakvim rastom, za zaradom, za trgovinom, tako dalje. Nama je potreban mir u obiteljima koje su rastrgane u društvenom i političkom kontekstu koji ne uzima ozbiljno sve ljudske potrebe današnjega svijeta. Ali naravno i da nam je potreban taj mir, kako je fra Željko rekao, kao odsutnost rata i osobito toga rata u svetoj zemlji. Ja se nadam evo, da će poruke koje su odaslane evo, i sinoć na misi polnoćki i danas koje će odaslati evo, barem oni koji vode crkvu ili vidim da sve više božićne poruke upućuju političari i političarke, da će one barem malo učiniti da dođe do tog smiraja i u ljudskim srcima, ali i u ovim našim pokidanim međuljudskim odnosima. Bog koji je zakoračio čovjeku evo, u Isusu je zapravo upravo taj, tako ga i naziva i liturgija kršćanska, da je on mironosac, da je onaj koji će donijeti mir u ljudske živote. Nadam se evo, da će taj mir nekako sići sa iz tih nekih skrivenih nama ljudima prostora i doći zapravo u srce svakoga od nas, ali doći u srce i svijesti onih koji vode današnju, nego našu gradsku, kantonalnu, državnu, federalnu politiku, ali i onih koji kreiraju evo, politiku i odnose među ljudima u cijelom svijetu. Ja sam uvjeren u to da, evo, da Božić može tu malo pomoći ljudima.
Evo, kada govorimo o miru, kada možemo očekivati da nastupi taj mir, da se svi smirimo? Evo, budući da imamo u svijetu takvu situaciju da se u Ukrajini i u Palestini, odnosno između Izraela i Palestine, vode ratovi, kada možemo očekivati taj mir? Pa evo, kad možemo ga očekivati tad kad ljudi shvate da nema smisla se u životu i u djelovanju, pa i u politici i nekoj globalnom procjeni svijeta, kad se budemo odrekli toga da ne namećujemo drugome svoj egoizam ili svoj vlastiti interes. Vidite, mi taj mir, evo kažu opet u tom dvostrukom značenju, kako bi rekao Fraželjko, mi nećemo njega moći steći sami, dakle u svom srcu, unutra, u našoj obiteljima ili familijama ili u društvu, nećemo ga moći steći ukoliko se ne odmaknemo malo možda od tiranije kulture potrošnje. To je sad u Božiće ono kao vrijeme kad se nužno treba nešto darivati nekom. I mi onda to svedemo na materijalne poklone, ne znam, možda neki skupi nakit, tako dalje, bilo što drugo. I onda kaže, daćemo nekom nekakav poklon i to će njega na koncu konca učiniti sretnim. Je li to trenutna sreća ili... Pa, sad vidite, stvar je u tome, zato što mi smo se negdje možda na zapadu previše navikli na neku tu kulturu konzumerizma. Mislimo dakle da nam ono što možemo kupiti ili potrošiti da će učiniti od nas sretne ljude. Međutim, ja mislim da nije u tome, ne sastoji se u tomu sreća, dakle da mi sve što poželimo da možemo kupiti sebi ili nabaviti, ne stoji u tome sreća modernog čovjeka, ni muškarca, ni žene. Mislim da će pravi mir nastupiti evo, i u ljudskoj egzistenciji i u nekom društvenom, obiteljskom, kako god hoćete, kontekstu, tek onda kada mi s površine, kako bi rekao jedan češki teolog i filozof, s površine našeg iskustva života, malo se vratimo u dubinu svoje egzistencije, unutra. To sve religije nazivaju dušom, nazivaju, dakle, srcem ljudskog života. Kad tamo malo siđemo i vidimo kakvi smo unutra, što govorimo, kako se ponašamo prema drugima, kako smo solidarni, otvoreni prema drugim ljudima, kad se malo preispitamo iznutra i vidimo da mi zapravo ne ovisimo toliko niti o materijalnoj zbilji našeg života, niti o novcu, niti o nekim šarenim poklonima i tako dalje, nego ovisimo prvotno o nekoj duhovnoj snazi, energiji koja izlazi iznutra, evo pomognuta, na primjer, snagom naših objavljenih religija, bila ona kršćanska, islamska, židovska i tako dalje, koja daje čovjeku jednu sigurnost da može hoditi kroz život, onda će tek čovjek postati sretan. I vidite, sad kad se vratimo na ovu drugu razinu, kad će biti mir, evo, konkretno u Ukrajini ili u svetoj zemlji, dakle u Palestini i Izraelu, bit će onda kada čovjeku ne bude bilo više bude važna kontrola teritorija. Čija će biti nečija zemlja, ne znam, hoće li Donbas biti ruski ili će biti ukrajinski, Gaza, hoće li biti ona palestinska ili izraelska. Dakle, kad se izbaci iz međunarodnih odnosa teorija krvi i tla, i kad se bude počelo gledati kako čovjek, pojedinac živi, kakvi su njegovi uvjeti, a ne da se stalno u nekim globalnim ili lokalnim kontekstima počne govoriti čija je nečija zemlja. To je kod nas ovdje najbolje u Bosni i Hercegovini vidljivo, će, u nas ne postoji ta vrsta rata kao što je, evo, konkretno Ukrajina ili sveta zemlja, a kod nas postoji rat ili sukob nekih malih nacionalizama koji također svaki od njih želi imati kontrol nad nekim teritorijem ili barem nekim segmentom vlasti gdje se nalazi novac i tako dalje. I onda zbog te kontrole nad teritorijem ili nad novcem, ili onda to znači kontrolu i nad narodom, određenim, u nas je to uglavnom etno neki nacionalni pristup, a onda se međusobno sukobljavaju neke nacionalističke elite Bošnjaka, Hrvata, Srba i tako dalje. Kad prestane, dakle, ta vrsta, opet kažem ja, međusobnih konflikata, onda možemo očekivati da će prijeći se u neko stanje mira, geopolitika,
politički analitičari kažu, do sad je trajao neki, zove se Pax Americana, do sada u ovo vrijeme, jel? Kao što je bio Pax Romana nekad u rimsko doba, u doba kada je Isus eto rođen tih nekih godina, je Pax Romana, kaže Pax Americana je, kaže, taj dok je Amerika upravljala svijetom. Kaže da je nakon što je to prestalo, nakon što je SAD prestala biti globalni svjetski policajac i ukinuta je ta jednopolarnost svijeta, da je kaže, došlo do toga da je taj mir, ta Pax Americana, američki mir prestao i da sad se negdje mi tražimo mogućnost mira u kojem postoji više polarna svijet, u kojem ima više različitih tih velikih sila koji upravljaju procesima i koje zapravo zbog nekog sukoba, evo, sa Amerikancima ili sa Zapadom, ne daju na koncu konca da se prestane sukob niti u Ukrajini, niti u Svetoj zemlji, jer tamo imaju svoje geopolitičke interese vezane upravo za kontrolu teritorija ili za kontrolu određenih energenata, osobito nafte, koje je u arapskom svijetu. Tako da, vidite, kad će prestati ti sukobi, kada se više ne bude u fokusu upravo kontrola teritorija, kontrola naftnih polja, kontrola ulaganja u ogromnu vojnu infrastrukturu, nego kad se bude gledalo kako će, na primjer, evo čovjek, sad kažem, da živi jednako dobro i u Jeruzalemu, ne znam ja, i u Tel Avivu, da živi u Džabali, ne znam, u Gaza Cityju, ne znam, u Betlehemu, ono koji je sad na zapadnoj obali. Ono što možemo zaključiti da nam svima treba mir. Da, ali vi ste pitali, dakle, na koji način učiniti da taj mir dođe. Vidite, ja sam isto neki dan nešto malo sam komentirao na društvenim mrežama, pa sam kazao, znate, kolika je tragedija toga da upravo u toj svetoj zemlji gdje izvorište svih triju naših velikih monoteističkih religija, znači židovstva, hram u Jeruzalemu, kršćanstva, dakle, također Jeruzalem i okolica, pa i islama, dakle, koji uz dakle, Meku i Medinu, Jeruzalem smatra, Al-Quds smatra, dakle, jedino temeljnih svojih, vidite, da nijedna od tih velikih religija, njihove vođe, nisu u stanju, evo, učiniti ništa protiv politike, sile i tako dalje, da to ubijanje ljudi u Gazi prestane. To vam je poraz vjerničke svijesti, to je poraz vjere, poraz religioznosti. Kad vam je politički interes i politička snaga, na primjer, velikih država, pa i samoga Izraela konkretno, jača od poruke mira koju te religije i sebe stalno nekako eksportira i govore mi, ok, mi smo svi za mir, mi smo za ljudska prava, za zaštitu života, djece i tako dalje, a kad se konkretno vidi šta se čini na tome, onda kaže da, ne znam, vjerski poglavari iz Jeruzalema vrlo tiho kažu, eto, trebalo bi prekinuti, evo, kad je Božić, na primjer, ubijanje ljudi u Gazi, pa ćemo onda poslije Božića nastaviti, ili, na primjer, kad se Papa Franjo oglasi pa traži, ne znam, da se zaustavi tamo krvoproliće, eto, da bi se mogla nekako dostaviti humanitarna pomoć. Dakle, vjera i religija, pa onda i sam Bog postaje nemoćan pred silom rata. Ono u što možemo jedino vjerovati da će u narednom periodu biti obustavljeni ratovi, barem se nade tome, ali da se vratimo, evo, Božiću. Da. Božiću je prethodilo, evo, kako ste kazali, 3 sedmice dočašća ili adventa. Kako su vjernici proveli to predblagdansko vrijeme i što to vrijeme predstavlja za njih? Evo, kazali ste da je bilo 3 sedmice, sada došao je Božić nešto ranije u odnosu na prethodni period. Tako je, da, jučer smo u stvari mi proslavili tu 4. nedjelju adventa i Vadnjak. Dakle, kroz ta 3 tjedna kod nas je već dugo praksa, dakle, imaju mise zornice, dakle, svaki dan, dakle, osim nedjelje, kada vjernici dolaze zaista u vrlo velikom broju, dakle, na misu koja ujutro se slavi u 6 sati ujutro, dođu i pola sata prije na ispovijed. Dakle, to je zapravo jedna od najvažnijih tih priprema za samo svetkovanje Božića. Mi, dakle, pokušavamo koliko je to moguće, dakle, ljudima to ponavljati na nedjeljnim misama i susretu s njima, da je važno da, malo prije sam to kazao, promijeniti neku percepciju odnosa i prema sebi i prema drugomu i prema strancima i prema
prema svim drugim ljudima, dakle obrati se kako se od nas traži Ivan Krstitelj i Isus kasnije, i to smo negdje pokušavali, evo, nudjeći ljudima moguće se mogu ispovjediti svaki dan, obišli smo dakle sve naše bolesne koji su i na našim selima i ovdje u gradu, i njima dakle, ponudili mogućnost ispovjedi, pričesti i tako dalje. Kušali smo malo skupiti nešto i humanitarne pomoći u hrani tijekom tih misa zvornica, koje smo također podijelili onima kojima to najviše treba. Dakle, kušali smo da tu neku božansku solidarnost koju mi slavimo u Božiću pretvorimo u našu ljudsku solidarnost i da potaknemo ljude da budu prema drugima bolji, pravedniji i solidarniji. Sinoć je crkva Svetih Petra i Pavla bila puna, osim vjernika misi ponoćki prisustvuje veliki broj građana iz Tuzle koji radost Božića žele podijeliti sa svojim komšijama. Evo, to je velika posebnost ove mise. Da, pa nije to tako samo u Tuzli, to je tako općenito u Sarajevu i u svim velikim sredinama, pa i manjim. Božić je takav blagdan koji u biti integrira sve ono dobro što postoji kod svakog čovjeka, neovisno njegovoj konfesionalnoj ili religijskoj pripadnosti. I to je u Bosni već duga tradicija godina, dakle da se Božić, evo i ovaj koji se slavi po našem novom kalendaru, ali Božić koji se slavi, dakle, 7.1. po julijanskom kalendaru, da su oni zapravo jedno zajedničko blago svih ljudi koji ovdje žive. Zašto? Zato što iz Božića uvijek ne izlazi nikakva podjela, ko što se kod nas događa u političkom i društvenom području, stalna potreba razdvajanja ljudi jednih od drugima, utvrđivanja nekih velikih razlika, nacionalnih, političkih, etničkih i tako dalje, nego Božić je tu, dakle, nekako da integrira sve ono dobro što u ljudima postoji i da se to dobro pokaže, onda evo, barem u toj međusobnoj komunikaciji. To se i vidi, biti generalno, eto, vidjeli ste i na našoj toj svetoj misi ponoćki u Tuzli, ali je to vidljivo zapravo svugdje. Božić je tu da ljude zapravo, sad kažem, integrira, vrati malo jedni drugima i da se evo u nekom zajedništvu i međusobnoj ljubavi i poštivanju nekako vratimo sebi samima. Božiću prethodi i Badnji dan, evo kako su vjernici proveli taj dan. Pa dobro, Badnjak je ovaj puta pao nama na četvrtu nedjelju adventa, tako da nije bilo nikakvih posebnih obreda. Taj dan je u biti generalno priprava za ponoćku. U našim krajevima je, ako ćemo pričati malo o nekim folklornim običajima, taj dan, ono vrijeme kad se priprema ta božićna trpeza ili hrana za Božić, u našim selima oko Tuzle ovdje mora se vidjeti jako puno ljudi koji zakolju, kako naš kažu, pečenicu ili janje, pa ga okrenu na ražu taj dan i negdje to je sad kako su svi na društvenim mrežama, mora se vidjeti izuzetno puno slika tih glava, ražnjeva i tako dalje. I eto, to je u biti dan kad završava generalno advent i u biti spremaju se vjernici, evo, za ponoćku koja je natjelno, to je tek u 24 sata. Eto, taj dan je bi trebao biti, eto, malo da se posti, da se ne jedu božićna jela i da se, evo, spremi za taj ključni susret s Bogom koji se slavi na misi ponoćke. Božić je zaista i prigoda za povratak čovjeka samom sebi, istinskom iskustvu, porodici, društvu, evo, u nekim stvarima i politici. Nije li to tako? Koliko danas uopšte čovjek uspije biti u vjeri, stigne obavljati svoje dužnosti, budući, evo, da je takva situacija kakva je, ubrzan tempo života, koliko se uspije posvetiti vjeri? Pa vidite, vjera vam je puno nekad stvar voluntarizma. Dakle, od toga hoćemo li mi živjeti po nekim načelima naših objavljenih vjera ili ćemo mi prilagođavati ta načela i te istine svome vlastitom egoizmu ili nekom egoizmu društva kojeg mi pripadamo. Zato je uvijek, kod katolika je u adventu uvijek to prozvano negdje. Ajde da mi se mi vratimo svojim životom i praktičnim djelima onomu što nas Isus uči da radimo. E, to je sad pitanje, hoće li, to je do svakog pojedinca, tu se ne može nametnuti nikome hoće li on sad vjeru doživljavati ozbiljno kao,
kao nekakvu orijentacijsku točku svoga života, djelovanja pa i politike, ili će uzeti za orijentacijsku točku nešto drugo. Kod nas je sad, kako je društvo individualizma i možda nekog pretjeranog sekularizma, da kažemo tako, u nas je orijentacijska točka vlastiti egoizam, moje potrebe, moji nekakvi zahtjevi i zahtjevi, na primjer, društva, onda to kod nas se prebaci dalje, zahtjevi nekih političkih, nacionalnih stranaka, nacionalnih politika i tako dalje. Vidite, uvijek sad pitam, hoćemo mi izabrati da će nam dakle, poruke, evo, Tore, Biblije ili Kurana biti ili Hadisa biti orijentacijska točka, ili će nam biti, na primjer, neka politička stranka ili neka firma koja stvara novac. Dakle, pitanje života vjere je pitanje, dakle, odluke svakog pojedinca koji pripada, naravno, nekoj od tih zajednica i ovi veliki dani, evo, blagdani tipa Božića i drugih velikih dana kod drugih religija, svih prigoda da se čovjek upita na koncu gdje ja to sa svojim životom i svojim djelovanjem stojim. Jer moja orijentacijska točka, dakle, sve to je veliki sekularni okvir ili moj život određuju vrednote, na primjer 10 zapovijedi koje su došle iz Hebrejske Biblije, pa su onda, evo, i preko kršćanske Biblije, dakle grčke i latinske, i kasnije preko Kurana postale neke orijentacijske točke svijetu. Tako da pitanje koliko mi živimo vjeru ili imamo li vremena za nju, nije pitanje statistike, nego je pitanje volje svakog pojedinca. Ja se nadam da većina ljudi ipak više nalazi orijentaciju u ovim velikim idejama, velikih religija, nego u ovim partikularnim obrascima koji često znaju ljude zarobiti. Evo, pred kraj još da kažemo, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilović uputili su čestitke povodom Božića i većina ljudi i evo, političara spominje zajedništvo, povjerenje, praštanje u tim porukama. Koliko nam je danas uopšte, odnosno koliko nam je značajno to zajedništvo da oprostimo jedni drugima, u vrijeme Božića, ali evo, u toku čitave godine. Da, pročitao sam danas zaista obje čestitke, lijepe su i premijera Halilagića i Žareta, predsjednika Skupštine, lijepo su on to formulirali. Drago mi je da jedan i drugi iskoristili jednu riječ koju mi često zaboravljamo i koja nama najviše treba, a to je povjerenje. Dakle, to ono osobno, dakle, koje fali u našim običnim međuljudskim odnosima, ali fali i povjerenja, dakle, ponekad između, evo, da tako kažemo, građana i vlasti. Fali i povjerenja između različitih političkih stranaka. Fali i povjerenja između, evo, ako ćemo govoriti o vlasti, između pozicije i opozicije. Fali i povjerenja između različitih naših društvenih skupina. Kad povratimo malo povjerenje, počnemo gledati malo ljude, njihove rezultate, njihovu dobrotu i njihove zauzimanje, onda ćemo mi tek možda da će naš ovaj neki zagađeni politički prostor postati bolji. Naravno, ja se pridružujem čestitkama i premijera Halilagića i predsjednika Skupštine Žarka Vujevića. I evo želim im se zahvaliti na tome i evo želim ja zajedno s njima i zajedno s našim Guardianom i svima, evo, svim našim vjernicima poželjeti sretan Božić. Evo, vratimo se povjerenju jednih prema drugima, to je ono što bih ja naglasio, i pokušajmo graditi i izgrađivati u tom povjerenju onaj mir koji nam je potreban i onaj osobni, to znači u našim vlastitim srcima, dušama i društvima, i pokušajmo, dakle, raditi koliko god možemo da mir zavlada i u ratom, evo, ispaćenoj Ukrajini i Palestini. Evo, i mi se svakako pridružujemo tim željama i, naravno, čestitkama. Gospodine Niniću, hvala vam puno što ste bili gost emisije U fokusu. Hvala vama i hvala televiziji Tuzlanskog kantona zaista za korektno i vrlo lijepo praćenje svih ovih naših događanja. A hvala vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz još jedno izdanje emisije U fokusu. Moj gost večeras bio fra Franjo Ninić, župni vikar Franjevačkog samostana u Tuzli.